Pozdrav svima, danas ćemo pokazati kako da obrišete ime ikonice. Znači, na primjer, uzet ćemo za primjer ovu ikonicu browsera Opera. Znači, kliknemo desnim klikom na mišu na ikonicu, idemo na Rename i zatim na tastaturi držite levi Alt, znamo svi šta je levo, i na numerološkom delu, gdje su brojevi, uključite numlock i dok držite Alt pritisnete 255, znači 255. I zatim vidite obrisalo se i pustite, na primjer, ovdje će trebati dozvola administratora, kliknite na Continue i vidite, nema imena. I to je to. U sljedećem videu pokazat ću vam kako da obrišete strelicu na ikonici da bi lepše izgledalo.